Velika pobjeda Zrinskog, s nama jedan od junaka današnje pobjede, Hrvoje Barišić. Hrvoje, danas sjajna atmosfera i velika pobjeda protiv Tirane. Idemo u treće kolo kvalifikacija za konferencijsku ligu. Je, evo, teška utakmica, nisam iskreno očekivao da će biti ovako teško, očekivao sam nešto tvrdo, 0-1, 0-0. Ali evo, rano smo krenuli, otvorili smo dobru utakmicu. Drugo poluvrijeme smo malo pali, stisli su nas, primili smo gol, ali evo, pokazali smo karakter i digli smo se poslije tog primljenog gola, dali smo, opet primili, dali i evo, presretan sam uz naše navijače da smo uspjeli ovo proći. Nema puno vremena za odmor, već u nedjelju nova prvenstvena utakmica, zatim protivnik u trećem kolu kvalifikacija, kazahstanski Tobol. Da, evo, znali smo prije utakmice da nas čeka Tobol, to ćemo poslije Leotara pričati o tome jer moramo se koncentrirati na ovu utakmicu, vidjeli smo kako je bilo protiv Želje, malo smo izmiješali ekipu, malo mislili ajde samo će to od sebe i na kraju je ispalo kako je ispalo. Moramo svaku utakmicu dati 100% i mislim da onda neće biti problema ni u prvenstvu ni u Europi. Hvala. Hvala.